dedo, kako si? Nema nane da izađe iz jednog uvijek, jer tu sviđa. Hoće da se oblači. Hoće da se oblači. Dedo, kako je, šta ima? Dobro je. Salam Ali, kako si Nanu? Evo, ovo će ti šćerka gledat. Mlađe, hoće još lijeplije poželjati. Jesam. Kako je to prije, jel da je? Čao, ti ubiješ, što je morala otići, jel da? Znači ona. Idi. Pa došla knjigom. Pa hoćemo ići. Dedo, ovo je tvoja mala. Hajde, sjeti, hajde. Kad dođi, da li udarec? Kaži da li ići. Neće, ona prnja. Ko se tu na puhu? Mora biti na ovi koji nije. Neki malo zapjevao. Ha? Izdila iz ovdje, čekaj, moram sam. Da, sam ti je, znam da je nisi ni poželila.